Beauty savjet kojeg se držim je osmijeh. Znači, iskren osmijeh. S tim ne možeš pogriješiti. Ne mogu zamisliti dan bez vode nikako. S obzirom na količinu proba i s obzirom da se bavim plesom, unos vode mi je jako bitan i to ne preskače. Inspiriraju me ljudi oko mene, inspirira me glazba, umjetnost, filmovi, sve. Čistoća, svježina, hidratacija i relaksacija.